dobili smo, i svi smo vidjeli to i kroz medije i na druge načine, najavu izgradnje zračne luke na predjelju Taleža u Republici Srpskoj u Bosni i Hercegovini. Zašto smatramo tu zračnu luku ugrozom za Dubrovačko-neretvansku županiju i zašto je smatramo neprihvatljivim projektom za Dubrovačko-neretvansku županiju i za Republiku Hrvatsku? Ponajprije zbog toga što na toj lokaciji Taleža, koje se nalazi 5,5 km od izvorišta Omble, a izvorište Omble je glavni vodoopskrbni izvor za ne samo grad Dubrovnik, nego i za cijelo područje od Stona do Prevlake, dakle cijelo šire dubrovačko područje, i naravno da ne želimo da se to izvorište na bilo koji način ugrozi. Drugi aspekt je da bi osim samog utjecaja na vode, ta zračna luka, kad bi se dogodila, imala i negativan utjecaj na okoliš, na prirodu, na bioraznolikost, o čemu ćemo čuti od stručnjaka detaljnije. I treća stvar koja je ne manje važna, da tu zračnu luku smatramo na svoj način i geostrateškom ugrozom za ovu županiju, a objasnit ćemo zbog čega to i tvrdimo. Ovaj stav o zračnoj luci na predjelju Taleža smo definirali i u našoj deklaraciji koju je donijela Županijska skupština, i tu deklaraciju naravno smo uputili na sve mjerodavne adrese, među ostalima i na Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, koja nas je obavijestila da u potpunosti podržava stavove iz te deklaracije. Dakle, mi načelno dakako nemamo ništa protiv da naši susjedi u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, na primjer, da grade bilo što oni smatraju povoljnim za njihov razvoj, za kvalitetu života njihovih građana. Međutim, ne smiju takovim projektima ugroziti prekogranično, u ovom slučaju, područje naše županije. Dakle, mogu graditi, mi smo to dokazali na neki način i kod najave koja je bila prije nekoliko godina, po prvi put, da oni žele graditi zračnu luku na predjelu Zubci, kao što ste i vi svjedoci jer pratite svakodnevni rad ove županije i drugih tijela na području naše županije. Nismo na to reagirali iz razloga što naši stručnjaci nisu smatrali da to ima neposredan utjecaj na vodotokove izvorišta Omble ili drugih izvorišta u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Međutim, kod slučaja planirane gradnje kod Taleža, kako sam rekao, na 5,5 km od izvorišta Omble, to apsolutno ugrožava. Podsjetit ću ovdje da iz 1991. godine imamo elaborat koji je radila jedna tvrtka u tadašnjoj državi, Energo projekt iz Beograda, koja je upravo tretirala izvorište Omble kao vodoopskrbu dubrovačkog područja i utvrdila je upravo da je to područje, tada je to tretirano kao druga zona, dakle potpuno isključivalo mogućnost građenja takovih zračnih luka ili drugih neprihvatljivih projekata na tom prostoru. Mi smo s našom deklaracijom i našim zaključcima i našim stavovima upoznali dakako i državne organe, jer oni u kontaktima s tijelima Bosne i Hercegovine razrješuju ovakva pitanja, posebno sukladno ESPO konvenciji. Imali smo sastanak u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, tamo smo izložili naše stavove i zaključili zajednički da
je to doista neprihvatljiv projekt, da će oni upozoriti Bosnu i Hercegovinu na neprihvatljivost toga projekta, tražiti njegovo zaustavljanje i da će o tome također pisano izvijestiti i Europsku komisiju. Međutim, ja ovdje ne mogu zaobići zbog naših sugrađana ovaj treći razlog koji je nama problematičan kod ove zračne luke, to je taj geostrateški aspekt, a njega ističemo zbog toga što se po prvi puta spominje, a to nije bio prije slučaj, da će investitor u tu zračnu luku biti Republika Srbija. I također se ističe da poletno-sletna staza u toj zračnoj luci će biti, zamislite, dulja od Zagrebačke i od Dubrovačke. I naravno da nam je to problematično. Zašto Republika Srbija? Zašto tolika poletno-sletna staza kad znamo da na Dubrovački i Zagrebački aerodrom mogu sletjeti svi zrakoplovi koji prometuju na kugli zemaljskoj. Republika Srbija je ovdje sudjelovala u agresiji na Hrvatsku, u konkretnom slučaju na Dubrovačko područje, svojim užičkim korpusom. Ostavila je iza sebe spaljene Konavle, Župu, Dubrovačko primorje, razoren grad. To jest iza nas, ali ne volimo da nas se na bilo koji način asocira na ta vremena, a ovo to čini. Također vidimo da puzajući projekt srpskog sveta, koji sad već u ovoj situaciji grubo podsjeća na ruski svijet, a vidimo šta taj ruski svijet znači. Dakle, zapravo jedna nova verzija velikosrpskog projekta, koja kad svojata dubrovačku književnost, kad svojata našu povijest, onda je to samo korak od teritorijalnog svojatanja. Možemo se prisjetiti da je Putin upravo prije agresije na Ukrajinu rekao da Ukrajina zapravo ne postoji, da su Ukrajinci Rusi i da Ukrajine zapravo i nema. Pa onda sad možete to usporediti sa ovim, ako je dubrovačka književnost srpska, pa onda valjda imaju oni pravo na Dubrovnik. Naravno da nemaju pravo, nikad ga neće dobiti. 1991. su naši branitelji to jasno rekli i na ovom području i cijeloj Hrvatskoj. Taj smo velikosrpski projekt razorili i to ćemo učiniti svaki put kad se on pojavi. Dubrovnik je naravno uvijek bio hrvatski i uvijek će takav ostati. Nema nikakve poveznice između dubrovačke književnosti i srpske književnosti. To je apsolutna izmišljotina. Dakle, zaključit ću, mi se ne protivimo ukoliko Republika Srpska, Bosna i Hercegovina, žele graditi zračnu luku, neka grade zračnu luku, nek se natječu sa zračnom lukom Dubrovnik, sa zračnom lukom Podgorica, Tivat, Mostar. Ako mogu, neka pobjede u tome, ali ne smiju graditi na prostoru koji ugrožava vodoopskrbu Dubrovnika, budućnost Dubrovnika, i ne smiju nas podsjećati na vremena, olovna vremena koja smo zapamtili, a koja su njima na veliku sramotu i ne bi ih bilo dobro niti pomišljati, a ne ponavljati. Evo, ja ću se malo vratiti na samu proceduru ovih postupaka koji su trenutačno u tijeku, a tiče se prekograničnom postupku strateške procjene utjecaja na okoliš za zoning, plan prostora posebne namjene aerodrom Trebinje i prekograničnom postupku procjene utjecaja na okoliš za sami zahvat izgradnje aerodroma Trebinje. Naime, ove postupke
provodi država Bosna i Hercegovina sukladno Konvenciji o procjeni utjecaja na okoliš zahvata preko državnih granica, takozvanoj ESPO konvenciji, kao što je župan već rekao, i oni su sukladno ESPO konvenciji dužni obavijestiti susjednu državu na koju takav neki prostorni plan, odnosno zahvat, može imati utjecaja i na taj način omogućuju sudjelovanje susjedne države u samo tijek donošenja plana i samu provedbu zahvata. Naše Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je pokrenulo postupak javne rasprave dokumenata u tim postupcima i oni su na web stranici dostupni. Znači, radi se o strateškoj studiji i prijedlogu zoning plana koji je u stvari provedbeni prostorni plan za tu zonu aerodroma Trebinje i također je na javnoj raspravi i sam elaborat o ocjeni utjecaja na okoliš samog zahvata. Mi smo se na poziv ministarstva očitovali mišljenjem na oba ta postupka i u tom mišljenju smo iscrpno izrazili svoje protivljenje samom donošenju prostornog plana, odnosno samoj realizacije zahvata izgradnje aerodroma Trebinje, navodeći brojne stručno argumentirano razloge. Između ostalog, osim što ti dokumenti koji su na javnom uvidu smatramo da nisu u svojem elaboriranju koristili dostupne podatke, dostupne rezultate svih istraživanja koji su na ovom području mogli koristiti. Oni također nisu obradili moguća varijantna rješenja, niti kumulativne učinke svih planiranih i već realiziranih zahvata na tom širem području. Pa tako, u stvari, dovodi se u pitanje sama procedura strateške procjene utjecaja plana na okoliš, koja bi trebala u ranim fazama izrade plana odrediti i pažljivo pozicionirati zahvate u prostornom planu, što je u ovom slučaju propušteno učiniti. Naime, strateška studija je prihvatila zonu aerodroma Trebinje, ovu koju vidite tu na slikama, na način da nije kroz procjenu utjecaja na okoliš i utvrđivanje mjera zaštite okoliša pronašla optimalnu poziciju, već je prihvatila prijedlog investitora, koji je u ovom slučaju Aerodromi Srbija, investitora, i oni su u stvari procijenili ne utjecaj na okoliš aerodroma Trebinje, nego, kako se navodi, prema rezultatu procjene za uspješnu eksploataciju objekta, i prema tome se u stvari crtao i taj zoning plan i izrađivala strateška studija. Znači, zanemarivši potpuno varijantna rješenja, što je smisao strateške procjene, zanemarivši kumulativne utjecaje, ocijenjena ova lokacija je kao prihvatljiva bez nekakvih stručnih argumentiranja za to. Ono što smo primijetili da je suprotno direktivi Europske unije o strateškoj procjeni utjecaja na okoliš i procjeni utjecaja na okoliš za zahvate, ova dva postupka su rađena paralelno, odnosno paralelno se donosi plan i radi procjenu utjecaja na zahvat, a mi znamo da je svaki prostorni plan u stvari tek temelj za planiranje nekog zahvata u prostoru. Prema tome, i to smo naveli kao jedan bitan nedostatak u našem očitovanju. Konkretno u vezi toga o čemu točno je bilo riječ u odnosu na utjecaje na okoliš, ja bih dala dalje riječ kolegicama. Samo izvorište rijeke Umble, osim kao što ste čuli, je važno za izvor pitke vode za šire dubrovačko područje.
Međutim, samo izvorište rijeke Omble je iznimno važno za bioraznolikost, znači na nacionalnoj i na europskoj razini. Već znači dugi niz godina se provode mnoga znanstveno stručna istraživanja. Na temelju istih je 1964. godine šire područje znači izvorišta što je proglašeno sukladno Zakonu o zaštiti prirode značajnim znači krajobrazom rijeka Dubrovačka. Ulaskom u Europsku uniju šire znači područje izvorišta Omble je i proglašeno područjem Europske ekološke mreže Natura 2000 imena Ombla Paleombla, upravo zato što na ovom području se nalazi više od znači 200 ciljanih vrsta koje se štite sukladno europskim direktivama o staništima i direktivama o vrstama. Vrlo važno je naglasiti da izvorište Omble je jedan jedinstveni ekosustav koji se proteže na području znači Bosne i Hercegovine, ali ujedno i na području Republike Hrvatske, da sva bioraznolikost ovisi o slatkovodnim znači ekosustavima, odnosno znači o vodi koja nam slivom dolazi do samog izvorišta rijeke Omble. U samom izvorištu rijeke Omble znači mi kao ustanova sustavno provodimo dugi niz znači godina u suradnju ni sa znanstveno-stručnom zajednicom mnoga znači sustavna znači istraživanja i također u kolovozu ove godine znači organizirat ćemo znači ekspediciju samog istraživanja znači rijeke Omble, znači odnosno ovog potopljenog neistraženog dijela. Osim što izvorište rijeke Omble važno za bioraznolikost, znači koja je vezana u samom izvorištu, sama pitka voda, znači odnosno slatkovodna voda je važna znači za riblji fond, odnosno za mlađ znači koja se nalazi u području rijeke Omble. Mi kao država smo također potpisnici na takozvane Bonske i Bernske konvencije, ali isto tako kao i susjedna Bosna i Hercegovina i svi za obavezu znači imamo međusobno surađivati i provoditi zajednička znači istraživanja, a sve kako bi očuvali zaštićena znači područja i bioraznolikost kako znači na području Bosne znači Hercegovine, a također i na području naše županije, odnosno na području izvorišta rijeke Omble. Evo, ja ću pokušati nadopuniti dio prethodnih izlagača u ovom smislu da je područje izvorišta rijeke Omble koje je rezultat slivnog područja rijeke Trebišnjice, ali dijelom i samog slivnog područja rijeke Omble kao najkraće rijeke u Europi, jako zavisno od svega onoga što se događa uzvodno i moramo reći da je već negdje 60. godina i 70. godina našeg prošlog 20. stoljeća došlo do bitnih promjena u samom slivu gdje je količina voda od 36 litara u sekundi zbog izgradnje sustava gornjih i donjih horizonata već smanjena na 24 litre u sekundi, što u svakom slučaju dovodi do bitnih promjena i povećava opasnost svega onoga što se događa u zaleđu izvorišta Omble.
I još i prije Domovinskog rata općina Dubrovnik je bila naručila elaborat zona sanitarne zaštite izvorišta Dubrovačkog vodovoda. To su autori dr. Petar Milanović i suradnici Energoprojekt Beograd. Bitno je to da je to jedini cjeloviti dokument koji je obradio cjelokupno područje i na koji se pozivaju izrađivači svih ovih dokumenata u Republici Srpskoj. Međutim, citiraju ga pogrešno, navodeći da je područje gdje će se planira graditi aerodrom Trebinje u 3. zoni sanitarne zaštite izvorišta Ombla, jer da je u tom smislu grad Dubrovnik donio takvu odluku. Naglašavam da grad Dubrovnik nije donio takvu odluku o sanitarnoj zaštiti izvorišta Omble 2019. godine. Grad Dubrovnik je naravno donio samo za područje obuhvata na području Republike Hrvatske. Nadležno tijelo za donošenje takvih odluka su Hrvatske vode. Hrvatske vode su odobrile donošenje takve odluke, ali ona se zaista odnosi samo na teritorij Republike Hrvatske, u konkretnom slučaju teritorij grada Dubrovnika. Ono što je važno istaknuti je da još uvijek ne postoji pravilnik o prekograničnoj procjeni utjecaja na zone sanitarne zaštite izvorišta na krškim područjima između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Postoji međudržavno povjerenstvo za vode između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine koje, koliko nam je poznato, vrlo kvalitetno surađuje na svim pitanjima koja se pojavljuju na ovim vodnim područjima, nisu samo naša područja, nego ukupnim vodnim područjima Republike Hrvatske. To povjerenstvo je započelo svoj rad i po ovom pitanju utvrđivanja zona zaštite izvorišta u ovim krškim ekološkim sustavima, ali taj dokument nije napravljen, a nije napravljen i pravilnik, niti je donesen pravilnik o zonama sanitarne zaštite na prekograničnom području, pa je pred tim povjerenstvom tek utvrđivanje zajedničkih kriterija kako bi se mogle na neki način utvrditi zone sanitarne zaštite. To je ono što je ključno za razumijevanje ove problematike, a iz svega ovoga što do sada imamo istraženo i napravljeno, možemo reći da je riječ o vrlo osjetljivom području koje sigurno ne može prihvatiti takav sadržaj u prostoru, jer po našem pravilniku to je druga zona sanitarne zaštite kad bi zanemarile da postoje granice. Prema pravilniku o zonama sanitarne zaštite Republike Srpske to je prva zona sanitarne zaštite, znači imaju puno strožiji pravilnik. Naši susjedi, ali ono što je najvažnije, to je zaista područje nevjerojatne biološke raznolikosti, o čemu je govorila kolegica ravnateljica javne ustanove. To je područje 5 km udaljeno od našeg područja Nature 2000 evropske mreže, a i njihove su zone Nature, buduće zone Nature za sad proglašene na nacionalnoj razini u neposrednoj blizini kao što je Popovo polje, Vjetrenica i druge. Zatim je to područje u 9. seizmičkoj zoni. I to je svima jasno što to znači kada bi se dogodilo nešto. Ne treba se ništa loše dogoditi od strane čovjeka, ali može se dogoditi ponovo jaki potres kada pucaju sve moguće sustavi naše zaštite, dvostruke zaštite, eventualno goriva, fekalnih voda i svega ostalog. To je ono što nije moguće prihvatiti na toj lokaciji zbog tih razloga, a i ono što je novo, a što navode i svi dokumenti Republike Srpske koji smo konzultirali prilikom analize ovog zahvata, to je da su nesporno velike klimatske promjene gdje ne dolazi do znatnog povećanja količine voda na ovom području, ali dolazi do velike oscilacije u klimatskim promjenama. To su duga sušna razdoblja i velike ekscesne poplave koje zasigurno imaju utjecaj na ovo područje. To su oni striktni znanstveni pokazatelji koji kažu što i karakterizira ovo područje. U drugoj dokumentaciji koju radi Republika Srpska za svoj konkretno plan upravljanja otpadom, za svoj plan upravljanja vodama Federacije BiH,
oni ističu da je ovo područje već prilično onečišćeno teškim metalima iz razloga što nemaju kvalitetno uređen sustav gospodarenja otpadom, ne samo naselja nego i upravljanje otpadom iz industrije, da imaju neodgovarajuću kontrolu upotrebe pesticida na svom području, da imaju ili gotovo nemaju sustav odvodnje otpadnih voda iz naselja, zbog čega oni su već zabrinuti za stanje okoliša na svom području i traže naravno određena europska sredstva, prihvaćaju sve europske konvencije, ne samo ESPO konvenciju, nego okvirnu direktivu o vodama i direktivu o strateškoj procjeni utjecaja na okoliš. Znači tu smo na istim polazištima, ali pokazatelji nisu u ovim studijama koje je kolegica Tomašević citirala tako navedeni, mi smo i napravljeni su određeni prigovori upućeni u tom smislu, ali činjenica da to nije lokacija za izgradnju ovakvog zahvata i da je ono sve to protivno direktivama i europske okvirne direktive o vodama, direktive o strateškoj procjeni i naravno svim ovim protokolima zaštite ovih biološke raznolikosti Natura, parcelonske tako je. Prema tome, sve te direktive govore o značaju ovog područja. I ja bih završila s time da je ovo područje zaista velike skrbi i Dubrovačko-neretvanske županije i jedinica lokalne samouprave u smislu očuvanja značajki okoliša na ovom području. Da ne govorimo o Dubrovačkoj Republici gdje je obitelj Sorkočević još branila bilo kakve zahvate i radove na samom izvorištu, a to ćete naći u ovoj knjizi Ombla koju je opet Dubrovačko-neretvanska županija prije par godina naručila i priredila, nego više bi govorila o tome da je Dubrovačko-neretvanska županija inicirala međudržavni projekt u kojem su sudjelovale 3 susjedne države, a to je upravljanje slivom Neretve i Trebišnjice, znači Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, jer se preklapaju ti slivovi. Mislimo da je time već Dubrovačko-neretvanska županija pokazala veliki interes da se na odgovarajući način upravlja ovim sustavom. To su bazeni koji se preklapaju Neretve i Trebišnjice i jako je važno da svi zajedno skrbimo o kvaliteti vode. Ne bi sad citirala što znači okvirna direktiva o vodama, što je voda, da to nije gospodarski iskoristivi resurs, nego je to u prvom redu nešto resurs koji je ključan za održavanje života svih nas. Nego bih istaknula i to da je sporazumom između grada Dubrovnika i našeg Dubrovačkog vodovoda i svih drugih jedinica lokalne samouprave Dubrovačke-neretvanske sa općinom Ravno i njihovim vodoopskrbnim poduzećem sklopljen sporazum kojim smo dodatno zaštitili Omblu i pokazali dobru namjeru bez ikakve implikacije na gradnju nekih novih sadržaja uz granicu. Zbog toga što se na izvorištu Ombla 2018. u nekoliko navrata pojavilo onečišćenje ne teškim metalima, ali da amonijakom, posljedicom animalnih fekalija na prekograničnom području, zbog čega je preuzeo grad Dubrovnik da vodoopskrbi područje Ivanice, ali da i prihvati otpadne vode u sustav grada Dubrovnika, a Dubrovačko-neretvanska županija kroz svoj prostorni plan je izvršila izmjenu i dopunu prostornog plana Dubrovačko-neretvanske županije i ucrtala tu trasu vodoopskrbe i kanalizacije. Znači dobre želje, dobre volje, spremnost za suradnju, prekograničnu suradnju u zaštitu ovih prekograničnih ekoloških sustava postojale su i nadamo se da će se ovaj problem na odgovarajući način u prvom redu među strukom, ali evo ostaju i druge razine riješiti na zadovoljavajući način po stanovništvo ne samo Dubrovačko-neretvanske županije nego šireg područja. Nismo sjedali ponajviše zato što su to međudržavni odnosi i to se radi na razini 2 države, ministarstava vanjskih poslova, resora zaštite okoliša i ne znam zbog čega su oni odustali od prije spominjanih lokacija, išli na ovu lokaciju, ali vidimo da je nekako ona isforsirana i da to stvara te dodatne nedoumice i probleme. Što se tiče ESPO konvencije, ona je međunarodna konvencija koja upravo štiti prekogranična područja od negativnih utjecaja projekata
s druge strane granice. Dakle, pretpostavljalo se, i to je sigurno slučaj u brojnim situacijama, da jedan projekt s jedne strane granice ne utječe samo na područje koje je u toj državi, nego da može utjecati na područje u susjednoj državi. Ovdje je to eklatantan primjer, jer smo upravo mi nizvodno od tog područja i sve što se dogodi u zaleđu Omble ima utjecaj na Omblu. Vidjeli smo ona zamućenja koja nisu samo po sebi veoma problematična, osim možda vizualno i vrlo kratkog razdoblja, međutim upravo čim se nešto gore dogodi, to se osjeti na Ombli. Ovdje se radi naravno o opasnosti da ta zagađenja budu druge prirode i da budu katastrofalna za našu vodoopskrbu. Dakle, oni su dužni iskonzultirati susjednu državu i s njom usuglasiti te uvjete pod kojima bi radili tu investiciju. Drugim riječima, oni bi trebali dokazati, u ovom slučaju u Republici Hrvatskoj, da apsolutno nema nikakve ugroze za ovo područje, što je po nama apsolutno nemoguće. Naš prostor za djelovanje je upravo, dakle, ESPO konvencije i ove druge konvencije, posebno ESPO konvencija, budući da su oni potpisnici. Drugo je uključivanje Europske komisije. Kao što znate, Bosna i Hercegovina, nadam se ne samo deklaratorno, želi u Europsku uniju, evo želi što prije dobiti kandidatski status, što nama ne bi bilo neprihvatljivo ukoliko je to moguće, jer bi to značilo približavanje i te naše susjedne države Europskoj uniji. Dakle, ako žele u Europsku uniju, moraju poštivati europska pravila i to je jedan adut na koji mi također idemo. Dakle, Europska komisija ne može njima bilo što zabraniti. Međutim, ako oni nisu usklađeni sa evropskim onim acquis communautaire da moraju sve stečevine pravne poštivati i da sve direktive, sve konvencije koje Europska unija ima da moraju poštivati, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova su uključeni, međutim mi ovo što radimo upravo zato da pojačamo te naše argumente i da se oni šire čuju, jer onda smo sigurniji da nitko neće moći reći da nije čuo o čemu se ovdje radi.